Pa, zahvaljujem na pitanju. Sačuvaj me Bože SDP-ovih mjera koje najavljuju kad se kriza u Hrvatskoj pojavi. Sjećate se njihovih prijedloga i fotografiranja sa glavicama kupusa u aferi, u krizi oko Agrokora. Sjećate se njihovih zlogukih najava kako će u COVID krizi Hrvatska sa ovom vladom brojati preko 400 tisuća nezaposlenih. Dakle, mislim da takve izjave najbolje govore o njihovoj legitimnosti pozivanja na ove mjere. Ali ako su ovako i promišljali, nam je to drago. Ako su oni na ovaj način promišljali, mi se tome radujemo. To je samo evo, znak i potvrda da su ove mjere doista, doista dobre. I koliko sam iščitao i čuo, njihov bivši ministar financija, gospodin Lalovac, je pohvalio vladu, rekao da su mjere sveobuhvatne, čak i iznad onoga što je on i dio SDP-a očekivao, bar ne dio SDP-a koji nije u ovo ušao politikanski, nego je shvatio važnost trenutka kako bi se ove mjere donijele. I ja pozivam SDP da kad bude rasprava u Hrvatskom saboru, a biti će vrlo brzo mjere koje moramo donijeti kroz izmjene zakona, će biti tijekom ožujka u saboru, pa da ih onda svojim glasovanjem i pozdrave i potvrde.